Jajcem. Ispod neba smješten muzej unikatnosti i originalnosti. Prepun znamenitosti i kulture koji nerijetko očaravaju svojim univerzalnim smještajem na ušću bogate i čarobne rijeke Plive. Gledajući iz perspektive otvorena neba, u Jajcu se uzdiše golema fortifikacijska arhitektura sa čijeg pogleda očarava grad poput aurore borealis, koja dominira svojom blještavošću. Prvi spomen ovoga raja na zemlji datira iz 1396. godine od strane markantnoga vojvode Hrvoja Vukčića Hrvatinića. U svome naslovu Conto de Jajce o samom podrijeklu postoji niz predaja koji imaju svoju rolu u cijeloj priči. Ali ono gdje Jajce najviše intrigira svako turističko oko jeste istraživačka strana ljudskog uma i simpatijski prikaz onoga čime ono očarava. Baš si mi lijepa danas. Hvala ti. Još ta majca, baš te divno stoji. Evo, baš ti hvala. Duša. Nego, jesi li ti rekla? Da sam šta rekla? Jesi rekla svojima? Jesi rekla svojima za nas dvoje? Nisam. Nisam, ne osuđujem se još uvijek. Ne znam. Ja sam svojima rekao, ali nisam složio. Ja se nisam svojima osudila ni reći, ali sam zato rekla prijateljicama. I one su mi isto iznapadali. Ne znam. Kako ćemo? Ne smijemo se ovo dozvoliti. Ne smijemo slušati drugi. Ja znam da ja tebe volim, a ne tvoju veliku. Grad čini raznolike nacije i vjere, što pridodaje bogatstvu u smislu učenja kultura i drugih umjetnosti koje se za grad vežu povijesno. Nažalost, političko stanje u našem malom gradu u dobroj mjeri unazađuje sve ono čemu mladi teže kada je u pitanju održavanja međuljudskih odnosa, razumijevanja i međusobnog poštovanja. Ljudi moji, teška vremena su došla. Ova politika uništi sve. Ja ne znam kako da ostanem. Ostani, prijatelj. A kako? Ma ima nade, prijatelj. Ma kakve nade? Uzdaj si ono što je Bog dao, pa vidi ljepotije, bol. Ovo nema na svijetu nigdje, bol. Nema, prijatelj. A politika šta uradi, uradi. Popravit će se to sve jednog dana. Biće dobro sve, prijatelj, vjerujem. Ne znam. Samo osmijeh na licu. I tako reče, odlaziš. Pa postoji li kakva mogućnost da ostaneš ovdje, opoznaj neke druge vjere, vidi kako oni rade. Ma joj, bona ostala bi ja, ali moji stalno nešto izvode. Stalno mi brane da se družim s nekim druge vjere, misle da ću naći sebi momka, pa... Najbolji način je odlazak. Pokušaj, razgovaraj s njima. Možda uspiješ. Pa ne znam, vidjet ću. Možda. Ima nade. Da, uvijek. Ja
Na što ideš, Bona? A ne znam, previše nacionalizma u ovoj državi, previše se dijelimo na ove i na one. Ne mogu ja to više podnijeti. A dobro, ali sagledaj to malo i sa druge strane. Naprimjer, pogledaj naš grad Jajce. Mi smo se mladi u ovom gradu izborili protiv tih podjela u srednjim školama i zajedno odrastamo i prolazimo kroz tu mladost. Moraš i na to sagledati prije nego što doneseš takvu odluku. Tako je, sve mi ima nekoga. A dobro, vidjet ću još, ima još za toga. Uprkos politici i težnji mnogih za podijeljenim društvom, mladi u Jajcu se ujedinjuju u svojoj borbi za jedinstvo i zajedničku budućnost u ovom muzeju pod otvorenim nebom. Ujedinjeni kroz različitost doprinosimo našem suživotu. Kroz društvene aktivnosti upotpunjujemo svoj duh i socijalno gradimo naš karakter. Smatrate li ovo korisnim u vašem životu? Ovo nam je idealna prilika da vidimo kako ujedinjeni možemo postići puno. U sredini u kojoj živimo, marginalizirani građani kao vi predstavljaju svijetli tračak nadje.